Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario Labudović. Ja sam vlasnik Aure centra za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. Puno puta ljudi me kao takvi pitaju koji su metode i načine liječenja kod mene u ordinaciji i zapravo danas ću vam pričati nešto što je meni onako jako osobno i jako malo čak ljudi zna preko YouTube kanala ili osobno koji me prate. Govorit ću vam o specijalnim konceptima liječenja Aura centra ovdje kod mene u Valpovu. I kako sam ja zapravo došao do liječenja mojih pacijenata na ovaj način kao što ja danas radim i zašto meni pacijenti iz cijelog svijeta dolaze upravo radi liječenja velikog broja bolesti iz oboljenja, specijalno iz područja fizikalne terapije i rehabilitacije. Jer ovo ću vam danas krenuti u nekako maloj početnoj priči o tome kako je zapravo nastao sam Aura centar i kako sam ja kasnije došao do svega ovoga, kako ja liječim moje pacijente i do ovih situacija da ja praktično svaku osobu, preko 90% osoba najtežeg oblika, izliječim na metodama koji nemaju nikakvih nuspojava. Ja sam praktično od ranih 90-ih godina, dakle 1991. godine, upisao srednju medicinsku školu u Osijeku u Hrvatskoj, u istočnoj Hrvatskoj. I ja sam od 1991. do 1995. godine išao u srednju medicinsku školu. Nakon toga sam upisao fakultet, jedan dio fakulteta sam radio i na kraju krajeva izučavao se u Osijeku, a jedan dio sam završio kasnije nekoliko godina u Zagrebu, isto tako naravno u Hrvatskoj. I nakon 2000. godine i diplome završio sam upravo ovaj dio vezani za liječenje i rehabilitaciju, fizikalnu terapiju, radnu terapiju i iz te perspektive je krenio onaj moj dio posla koji se protegao evo sad 22. 23. godina. Dugi niz godina, praktično jedno 10 godina sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i specijalno sam se izučavao jedno vrijeme u Minhenu i u Njemačkoj. Dakle, to je bilo negdje 2002. 2003. godina. Međutim, u meni je uvijek nešto govorilo da ja se želim baviti ovime i da želim raditi svoju privatnu praksu. I tako bi 2009. godine, 13 godina unatrag, sam otvorio svoju ordinaciju koju sam ja nazvao Aura centar za liječenjem i rehabilitaciju. I od onda sam počeo raditi sa svojim pacijentima na konceptima koji su bili karakteristični i vezani su bili uz današnje zdravstvene ustanove. To je sve ono što smo mi medicinari učili kroz škole, kroz zdravstvene ustanove i sl. Ja sam tu primjenjivao takve metode, uvijek smo uzimali u ordinaciju, ja osobno, najmodernije aparate koje će meni koristiti za liječenje mojih pacijenata. Međutim, meni se tijekom svih tih silnih godina javljao praktično jedan te isti problem. Ono što ja sam vidio kod sebe desetke tisuća puta da bi mi pacijenti došli u ordinaciju i svaki puta su naravno izuzetno bolesti. A praktično u pravilu je bilo da se vi uvijek ste se loše liječili ili nikako liječili i prvo što ste radili, vi ste pili tablete, dobivali ste injekcije i vaša bilo koja problematika je bila sve gore i gore. Dakle, bilo to vezano za leđa, za koljeno, za ručne zglobove, za glavobolje, za bilo koju drugu bolest. I ono što je meni nekako kontinuirano govorilo, zašto to skroz kada pijete tablete dobivate injekcije, a da ne kažem primate fizikalne terapije slične koje su jako, jako zastarile, vama se nikada ne pomaže liječiti vaša bolest i oboljenje. Sada ima nekakvih otprilike 6-7 godina unatrag gdje se moja rodila ideja o tome da ja želim vidjeti da li može još nešto pacijentima pomoći, a vezano uz prirodne oblike liječenja. I onda sam počeo izuzetno se educirati i učiti upravo vezane uz prirodne oblike liječenja za svaku bolest i oboljenje u današnjem svijetu, što mi nikako nismo dobili izučavanja u našim medicinskim školama i medicinskim fakultetima. I ovaj dio načina je meni značajno dao saznanja o tome kako se može značajno brže i kvalitetnije liječiti bilo koja bolest koja osobno mene interesira za liječenje pacijenata i da li će ta situacija pomoći. I onda je došao do jednih savršenih rezultata u smislu liječenja mojih pacijenata. Ja sam prvo, kad bi mi došao pacijent, na primjer, bolila su vas donji dio leđa, liječili smo sa metodama fizikalne terapije i rehabilitacije. To su bile specijalne metode kojima sam ja primjenjivao svim mojim pacijentima. Međutim, kad smo počeli dodavati još specijalne vrste dodataka prehrani, točno za određenu vrstu bolesti, kao što su mi
minerali, kao što su vitamini, kao što su bilo koji dodatak prehrani koji je bio specijalno vezan za vaše bolesti i oboljenje. Kod mene u ordinaciji se dogodila jedna izuzetno interesantna i ja bih rekao savršena stvar. Značajno sam ubrzavao izliječiti moje pacijente, a praktično bez ikakvih nuspora. I to je ono za veliku razliku od toga gdje se vi uvijek liječite, dakle tablete, injekcije, loše metode liječenja će vam se uvijek praktično dovesti do toga da budete kontinuirano bolesti i da vaše bolesti nikada neće proći. Ja sam značajno došao do toga da mogu ubrzano liječiti veliki broj bolesti i oboljenja bez ikakvih nuspojava. I onda kad smo znali sve ostale preporuke dati, dakle, pravilne režime prehrane koji su vam ključni za dakle, trajno dakle, kontroliranje vaših bolesti, pa kasnije vrsta specijalnih vježbi i slično, doveli su do ovoga koncepta Aura Centra za liječenje i rehabilitaciju zvapova u Hrvatskoj, gdje ja vama liječim vas najmodernijim oblicima fizikalne terapije, liječim vas sa najboljim režimima prehrane, najboljim dodacima prehrane i kasnije vježbama za vašu bolest i oboljenje. Šta je to dovelo do toga? Dovelo je do toga da ja preko 90% najtežih pacijenata izliječim i ono što je prošlo, evo sad skoro 23 godine rada sa mojim pacijentima, 22-23 godine, a to je upravo situacija da ljudi doslovno iz Amerike, Australije, Europe dolaze na liječenje upravo kod mene iz ove perspektive. Jer, kažem, poanta je cijele priče bilo uvijek prirodno liječenje, dakle liječenje koje nema nikakvih nuspojava. I kada mi to napravimo, i onda smo napravili najbolju situaciju vezano za vaše bolesti i oboljenje. I normalna posljedica svega toga je bilo, dakle, moja velika želja, moje znanje prenijeti svima vama koji ne znate ništa o medicini i koji bi se htjeli liječiti za vaše bolesti i oboljenja, a ja godinama sam se specijalno upravo izučavao vezane uz ovaj dio prirodnih oblika liječenja. I onda je tako lijepo nastao i moj Aura Centar YouTube kanal prije, a možda nekakvih godinu i pol dana unatrag. I od onda, ja mislim da velikom broju osoba uspijem pomoći preko YouTube kanala, jer uvijek dobivate kod mene pravilne informacije vezane uz liječenje bolesti i oboljenja na prirodnim oblicima koji će vama pomoći. Imate more savjeta, naravno, vezane uz razne bolesti i oboljenja, koje je moje nekakvo osnovno znanje, ali želim ih primijeniti vama, jer mislim da slušajući dakle, moj YouTube kanal ćete doći do toga da će vaše zdravlje biti puno bolje i da se ne morate bazirati na tablete, injekcije, lošu prehranu, jer to na kraju krajeva izuzetno puno puta pogoršava vaše bolesti i oboljenja, a vi naravno nikako ne znate. I tako je nastalo, recimo, od 1991. godine do dana današnjega, dakle, specijalno razmišljanje u najkraćim crtama kako je nastao moj Aura Centar. I onda imate moju ordinaciju, ja se uvijek potrudim dakle, vama dati ono najbolje moguće iz područja, dakle, ovog mog dijela struke i puno truk. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji video zapise i želite ih redovito primati svaki dan, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona. Svaki dan ćete biti obaviješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Pišite mi, lajkajte mi video zapise, šaljite ih i drugim dakle potrebitim osobama, jer na kraju krajeva mislim da veliki broj dakle, ljudi je potrebit kvalitetnih informacija vezanih u zdravlje. Druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me redovito slušate ili ste prvi puta na Aura Centar YouTube kanalu. Ono što ja sam napravio, a to je za sve moje drage pacijente iz Hrvatske i zapravo iz cijelog svijeta koji mi dolaze u ordinaciju, po najnovijem smo omogućili kvalitetan smještaj za sve vas koji želite doći ovdje kod mene u Valpovo i želite si omogućiti najkvalitetnije moguće liječenje od mene osobno. Dopustite mi da vas ja izliječim od svih vaših bolesti na najmodernijim svjetskim metodama i potpuno prirodan način bez ikakvih nuspojava, a sada i sa mogućnostju dakle, smještaja. Sve ono što trebate je napraviti i kontaktirati dakle, moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj ili ćete naravno kontaktirati Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu i imat ćete jednu krasnu mogućnost kontaktirati nas putem Vibera, WhatsAppa ili na kraju krajeva putem e-maila.
sve što trebate napraviti, naručiti se, dakle, ovdje kod mene u Valpovo, omogućit ću vam, dakle, vrijeme kada ćemo napraviti ovo kvalitetno liječenje za sve vas. Dakle, to je nekakva velika i najnovija vez za vas sve. Aura centar, liječenje plus, naravno, smještaj, mislim da će velikom broju osoba itekako odgovarati.